treba reći da sam ponosan. Naprosto ponosan sam da sam dio te priče, da prije 18 godina kad smo u uredi gospodina Vlahovića razgovarali o zakladi, o idejama, o etici, o tome što treba napraviti, da je tada bilo vizije nečega o čemu se danas vidi koliko je to bilo važno. Znači, mi danas raspravljamo o umjetnoj inteligenciji, o strojnosti, a mi smo ovdje svjedočili ljudskosti. I taj dio razlike između ljudskosti i strojnosti je nešto što u stvari obilježava ovu zakladu, jer ona slavi, ona potiče, ona podržava ljudskost. I taj dio je važan, ova sjajna glazba, svi naši mladi glazbenici, mladi znanstvenici, mladi budući istraživači, budući intelektualci koji moraju voditi ovu zemlju, će, nadam se, nastaviti ovu krasnu hrvatsku priču koja se zove Zaklada Adris, ideju zakladnika i ljudi koji su stvarali tu priču i da je to u stvari jedan dio i hrvatske povijesti. Znači, 18 godina za redom održavati nešto tog tipa, to je punoljetnost, to je nešto što se ne zaboravlja. A onda treba reći da kad pričamo o ljudskosti, sama ideja da zaklada bude mjesto gdje se pomaže dobrota, gdje se pomaže stvaralaštvo, gdje se pomaže znanost, tehnologija, gdje se čuva priroda i baština je u stvari suština cijele te priče. I još jednom naprosto treba reći da svi koji smo tu bi trebali biti ponosni na naš posao i na slavljenje ljudskosti koje ćemo tu raditi i nema nikoga sretnije od mene kad možemo reći da je netko stipendista i da je dobio podršku za taj projekt ostvariti. Ali ja bih se ovdje osvrnuo opet posebno na mlade. Znači, mi jesmo ti koji smo odrađivali posao, koji smo napravili posao, ali netko mora preuzeti između te strojnosti i ljudskosti i nastaviti slaviti ljudskost. I to su naši stipendisti. I opet ću reći, budite dobri, budite naprosto netko koji će i moći i surađivati sa strojevima i dokazivati da nismo zabaciti mi organski dio te priče svijeta koji dolazi. Hvala što ste došli i hvala što postojite svi koji ste ovdje, jer mi smo svi dio te priče.